Zamisli scenu. Upravo si kupio novo prijenosno računalo. Tanko je, elegantno, lagano, gotovo, izgleda kao znanstvena fantastika. Izvadiš ga iz kutije i nasmiješiš se. Zatim tražiš punjač. I osmijeh se zaledi. Pojavljuje se taj objekt, ta crna i teška cigla koja izgleda kao iz nekog drugog desetljeća. Pravokutni graničnik koji teži više od računala, koji se zagrijava kao peć, o koji se svi spotiču i koji zauzima polovicu ruksaka. Zašto? Zašto moramo nositi tu smetnju? Zašto ne možemo jednostavno imati jedan tanki kabel od utičnice do računala, kao jednu svjetiljku ili jedan toster? Odgovor je unutar te crne kutije. Zato ćemo danas otvoriti tu ciglu, pogledati unutar njezine utrobe i otkriti što se zapravo događa svaki put kada uključiš svoje prijenosno računalo. Idemo dalje. Temeljni problem zašto vaša kuća i vaše računalo govore različite jezike. Da biste razumjeli zašto ta cigla postoji, prvo moramo razumjeti da su električna energija koja izlazi iz vaše utičnice i električna energija koju treba vaše računalo smrtni neprijatelji. Ne govore isti jezik. Zapravo, ako biste ih spojili bez posrednika, rezultat bi bio katastrofalan. Električna energija koja stiže u vašu kuću preko električne mreže zove se izmjenična struja, ili AC prema njezinoj kratici na engleskom. Zove se izmjenična jer stalno mijenja smjer. Putuje kroz kabele, stiže do utičnice i vibrira, oscilira, kreće se naprijed-natrag, obično 50 ili 60 puta u sekundi, ovisno o zemlji. Osim toga, putuje pod vrlo visokim tlakom, što nazivamo napon. U većini zemalja to je 220 volti ili 110 volti. Razmišljaj o tome kao o vatrogasnom crijevu pod punim tlakom koje baca vodu u svim smjerovima, neprestano mijenjajući mlaz. Moćno je, ali kaotično. Sada pogledaj svoje računalo. Njegove unutarnje komponente, mikročipovi, procesori, memorija, osjetljiva su stvorenja. Trebaju mirnu, konstantnu električnu energiju koja teče uvijek u istom smjeru, kao jedna mirna rijeka. To se zove istosmjerna struja ili DC. I osim toga, trebaju je pod mnogo nižim naponom, obično oko 19 volti, ponekad manje. Ako biste spojili svoje prijenosno računalo izravno na zidnu utičnicu bez crne cigle u sredini, to vatrogasno crijevo izmjenične struje od 220 volti ušlo bi izravno u matičnu ploču. Rezultat bi bio trenutačan i spektakularan. Dim, iskre, miris paljevine i jedno računalo mrtvo zauvijek. Crna cigla postoji kako bi posredovala u tim nemogućim pregovorima. Mora transformirati taj kaotični potok u jedan miran nit vode. I da bi to učinila, koristi jedan proces u 3 faze koji je čista inženjerska magija. Prva transformacija, kročenje izmjenične zvijeri. Prva stanica električne energije kada uđe u crnu ciglu je jedna komponenta nazvana ispravljački most. Njegovo ime zvuči komplicirano, ali njegova funkcija je jednostavna i elegantna. Zamisli jednu cestu s 2 smjera, s automobilima koji stalno dolaze i odlaze. Ispravljački most je kao jedna skupina od 4 prometna čuvara postavljena na jednom raskrižju. Bez obzira iz kojeg smjera automobili dolazili, ovi čuvari ih prisiljavaju da svi skrenu i izađu u istom smjeru. Izmjenična struja, koja je stalno mijenjala smjer, ulazi u most i izlazi pretvorena u jednu struju koja već teče uvijek u istom smjeru. To je prvi korak, od izmjenične do istosmjerne. Ali postoji jedan problem. Ova tek rođena istosmjerna struja je sve samo nemirna. Gruba je, puna vrhova i dolina, kao jedna cesta puna rupa. Ako biste napajali svoje računalo tom tako nepravilnom električnom energijom, komponente bi patile i na kraju bi otkazale. Moramo izravnati tu cestu, ukloniti joj rupe. Tu stupa na scenu najveća komponenta koju ćete vidjeti ako otvorite jedan punjač. Neki metalni cilindri koji izgledaju kao male limenke osvježavajućeg pića. To su elektrolitski kondenzatori. Jedan kondenzator je kao jedan spremnik vode, jedna mala brana. Kada struja stigne s jednim vrhom energije, kondenzator se puni, apsorbirajući višak. Kada se struja spusti, kondenzator se prazni, oslobađajući pohranjenu energiju kako bi ispunio prazninu. Rezultat je jedna mnogo mekša struja, jedna gotovo ravna linija,
spremna za sljedeću fazu. Srce cigle, trik ultrabrzog prekidača. Sada imamo istosmjernu struju i k tome meku i stabilnu. Ali to je i dalje struja visokog napona, ista ona koja je ulazila iz zida 220 volti. Računalo treba oko 19. Moramo spustiti tlak, smanjiti napon. U stara vremena to se radilo s ogromnim i teškim željeznim transformatorima. Jedan punjač za prijenosno računalo iz 80-ih godina težio bi nekoliko kilograma, bio bi jedna prava cigla. Ali inženjeri su pronašli jedan mnogo pametniji način da to učine. I to je ono što omogućuje da vaš sadašnji punjač bude relativno malen i lagan. Zove se impulsno napajanje. Trik je kontraintuitivan. Upravo smo proveli stranice zaglađujući struju, a sada ćemo je ponovno pretvoriti u komadiće, ali na jedan vrlo kontroliran način. Unutar cigle nalazi se jedan mali tranzistor koji djeluje kao jedan ultrabrzi prekidač. Pali se i gasi 1000 puta u sekundi, doslovno 10.000 puta. Ono što on radi je usitnjavanje te meke istosmjerne struje u male impulse visoke frekvencije. Zašto bismo radili nešto tako prividno apsurdno? Zbog jednog vrlo konkretnog fizičkog razloga. Transformatori, komponente koje služe za podizanje ili spuštanje napona, rade mnogo bolje i mogu biti mnogo manji kada rade sa strujama visoke frekvencije. Usitnjavanjem struje u brze impulse možemo koristiti jedan sićušan, lagan transformator umjesto onih željeznih čudovišta iz prošlosti. Taj mali transformator prima impulse visoke frekvencije i čini svoju magiju. Smanjuje napon s 220 volti na 19 koje treba računalo. Struja je i dalje pulsirajuća, ali sada je niskog napona. Zatim, jedan drugi kondenzator, manji, ponovno zaglađuje te impulse kako bi je ostavio potpuno stabilnom i istosmjernom. Tajna topline, zašto vaš punjač peče i zašto ga ne smijete prekrivati. Postoji jedno univerzalno iskustvo s punjačima za prijenosna računala. Ta toplina koju ispuštaju ponekad tolika da gotovo peče pri dodiru. Ako ste ikada ostavili punjač na krevetu ili ispod jednog jastuka dok ste radili, primijetili ste da je pri podizanju užaren. I možda ste se zapitali, ako transformira električnu energiju, zašto mora generirati toliko topline? Je li to normalno? Je li opasno? Odgovor leži u zakonima termodinamike, tim neumoljivim pravilima koja upravljaju svemirom. Nijedan proces transformacije energije nije savršen. Uvijek postoje gubici. U slučaju vašeg punjača, ta učinkovitost se kreće oko 80 ili 90% u dobro dizajniranim modelima. To znači da od 100% energije koja ulazi kroz utičnicu, samo između 80 i 90 stvarno stiže do vašeg računala. Ostatak, tih 10 ili 20%, pretvara se u toplinu. To je cijena koju plaćamo za magiju pretvorbe. Ali postoji jedna ključna nijansa. Ta toplina je normalna, ali samo do određene točke i u određenim uvjetima. Inženjeri dizajniraju punjače tako da tu toplinu sigurno rasprše kroz kućište, koristeći zrak iz okoline. Zato punjači imaju taj oblik s rubovima i površinama koje izgledaju dizajnirane za gubljenje topline. Osmišljeni su da budu na otvorenom, u jednom prozračenom prostoru. Problem nastaje kada mi, korisnici, učinimo nešto što inženjeri nisu predvidjeli. Prekrijemo punjač, stavimo ga ispod jedne deke u krevetu, sakrijemo ga iza kauča, pritisnemo ga papirima na stolu. U tim uvjetima toplina ne može pobjeći. Akumulira se. I unutarnja temperatura počinje rasti daleko iznad onoga što komponente mogu podnijeti. Kondenzatori, ti mali spremnici energije koje smo ranije spomenuli, posebno su osjetljivi na toplinu. Prekomjerna toplina može uzrokovati da se osuše, izgube kapacitet ili čak eksplodiraju. Transformatori se mogu pregrijati i spaliti izolaciju unutarnjih kabela. U ekstremnim slučajevima, jedan prekriveni punjač može doseći tako visoke temperature da rastopi vlastito kućište ili, u najgorem scenariju, uzrokuje jedan požar. To nije teorija. Vatrogasci pola svijeta intervenirali su u kućnim požarima uzrokovanim punjačima za prijenosna računala prekrivenim dekama ili jastucima.
Ljudi koji zaspu s računalom u krevetu i punjačem ispod plahta, ne znajući da stvaraju jednu minijaturnu pećnicu. Dakle, postoji jedno zlatno pravilo koje proizvođači uključuju sitnim slovima u priručnike koje nitko ne čita. Punjač mora disati. Mora uvijek biti na jednoj tvrdoj, ravnoj i prozračenoj površini. Bez tepiha, bez kreveta, bez zatvorenih prostora. Ta toplina koju osjećate nije jedan kvar, to je simptom da vaš punjač radi i da treba svoj prostor kako bi to činio na siguran način. Nevidljivi tjelohranitelj, svjetlost koja vas štiti od smrti. Postoji jedna posljednja komponenta, jedan anonimni heroj koji zaslužuje posebno spominjanje. Zove se optospojnik. To je tjelohranitelj. Optospojnik ima jednu vitalnu misiju. Održavati fizički odvojenima dvije strane punjača. S jedne strane je opasna strana, ona visokog napona, ona koja dolazi iz zida. S druge strane je sigurna strana, ona niskog napona, ona koja stiže do vašeg računala i koju vi dodirujete rukama. Ako bi se ove dvije strane ikada spojile zbog jednog unutarnjeg kvara, rezultat bi bio katastrofalan. Tih 220 volti skočilo bi na izlazni kabel i mogli bi vas ubiti strujom ili spržiti vaše prijenosno računalo. Optospojnik to izbjegava koristeći jedan domišljat trik. Nema električne veze između dvije strane. Umjesto toga koristi jedan snop svjetlosti. Jedan led na strani visokog napona emitira jednu svjetlost koju jedan senzor na strani niskog napona detektira. Kada napon poraste previše, svjetlost treperi na određeni način, a senzor kaže tranzistorskom prekidaču da se smiri, da smanji snagu. To je komunikacija putem svjetlosti, ne putem električne energije. Jedna nepremostiva fizička barijera za struju. Dakle, sljedeći put kada se spotaknete o tu crnu ciglu, kada opečete prste njezinom toplinom, kada proklinjete njezinu težinu u ruksaku, sjetite se što se događa unutra. To nije jedan običan komad plastike s kabelima. To je jedan minijaturni grad s mostovima koji ispravljaju promet, branama koje zaglađuju oluje, prekidačima koji rade nadljudskim brzinama i tjelohraniteljima koji bdiju sa snopovima svjetlosti. Ta cigla je tamo kako bi zaštitila ono što najviše volite. Vaše računalo, vaše podatke, vaš rad, vaš digitalni život. I također kako bi zaštitila vas. To je jedan prevoditelj koji uzima nasilan i kaotičan jezik električne mreže i pretvara ga u miran šapat koji osjetljivi mikročipovi mogu razumjeti. Bez nje, vaše elegantno ultratanko prijenosno računalo ne bi bilo ništa više od jedne lijepe školjke pune mrtvih komponenti. Dakle, sljedeći put kada ga pogledate s mržnjom, možda ga možete pogledati s malo više poštovanja. To je anonimni heroj koji omogućuje da vaš digitalni svijet funkcionira.